Jesen je stigla i donijela sa sobom mirise doma, zimnice i toplinu svakodnevnih trenutaka. Dok smokve cvrče na šporetu, a lišće šušti pod nogama, u pozadini se grade novi domovi, dijeli stari recepti i stvaraju nove uspomene. U ovom vlogu vodim vas kroz sve ono što jesen čini posebnom, od kuhinje, našeg naselja, vrta pa sve do mjesta gdje nastaje jedan novi životni početak. Pokazat ću vam moje nove uradi sam projekte i kako sam pojesenila naš dom prirodnim dekoracijama sa minimalnom kupovinom. Dobrodošli u još jedan vlog sa mnom. Jesen je već zakucala na vrata, a s njom i poznati mirisi doma, kuhinje i priprema za zimu. Dani su sve kraći, ali toplina doma sve je prisutnija. Dani kada se radi punom parom, ali i uživa u malim stvarima. Usput, bila sam prinuđena ovu biljku staviti u ovu vazu kako ne bi oštetila njene nježne listiće dok rastu. Ponekad mali promjene naprave veliku razliku u prostoru. U toku su pripreme marmelade od smokvi koje sam prethodnih dana ubrala kod mame. Ne znam postoji li išta što više miriše na uspomene od pripremanja zimnice. Osim mirisa marmelade, u domu širim i jedan prirodni miris koji često pravim. U vodu ubacim začine, voće po želji i pustim da sve zajedno ključa na šporetu. Ubrzo kuća zamiriše na prirodne, divne mirise po vašem ukusu. Marmelada je gotova, sad slijedi priprema kisele salate od povrća iz našeg vrta, po receptu koji sam davno pokupila u jednoj grupi od divne žene Amele. Fascinantno je koliko je ta žena posijala dobrih dijela, jednostavno dijelići svoje recepte i savjete iz kuhinje i vrta. Recept vam ostavljam dolje u opisu videa i u prikačenom komentaru. Ovaj češnjak sam također dobila od mame, a dok sam sve to pripremala, Benjamin me pozvao da pogledam nešto kroz prozor njegove sobe. Odmah sam se sjetila kako je kao mali dječak volio dugu i uvijek govorio da bi se volio popeti tu. Narednih dana sam prošetala do Djevera i Jetrve na mjesto gdje se gradi kuća njihovog sina Emila. Tog dana su završavali radove i pripremali malo slavlje za sve dobre ljude koji su pomagali. Kod nas se to zove šljemenska, kada kuća dobije svoj krov. Emilovu kuću kao glavni majstor je sagradio njegov otac, a moj djever, uz pomoć porodice i prijatelja.
a završne radove na krovu je vodio i vodi Emilov djed, Mustafa, daleko poznat kao odličan i uvijek nasmijan majstor. Inače, nemam običaj reklamirati bilo koga, ali kada je nešto zaista dobro i još dolazi iz mog rodnog grada, iz Živinica, onda to zaslužuje da se spomene. Posebno želim pohvaliti sve one ljude, vlasnike firmi koji izlaze u susret mnogima, bilo da grade dom ili su jednostavno u nekoj potrebi. Ljude koji nesebično pomažu bez puno riječi. Jedan od takvih primjera je i vlasnik firme Verenstan. Upravo zbog takvog odnosa i pomoći koju pružaju, mi smo 2019. godine odlučili sav građevinski materijal za naš dom kupiti kod njih. I ne samo mi, i Emil i mnogi drugi ljudi iz našeg kraja biraju isto, jer kad nešto vrijedi, to treba i podržati. Djever je tog dana bio zadužen za dio hrane, a evo dolazi i Majd, Emilov mlađi brat. On je, iako još školarac, bio desna ruka svom ocu i bratu cijelo vrijeme. Takve stvari se pamte. Ne znam šta bi dao. Onaj crkva dok je ploča. Pa boja samo. Ja. Dobro se, kak si ti? Slušal te strina, Ma mora me slušat, a ja nju. jel de? Ja da. Hello. Igerska? Da. Da. Daj, reci nek pati ti to. A ja, kako? Imaš komač veći. No, pika za tebe, a su ima. Evo, ima. Evo, pike. Pika, tu.
Nakon što sam dronom zabilježila uspomene za Emila, vrijeme je bilo za povratak kući. Usput sam snimila dio našeg naselja Ekonomija. Često mi pišete i pitate se gdje se nalazi ovo divno mjesto. Iako sam često pričala o njemu, reći ću vam opet za one koji do sada nisu imali priliku to saznati. Nalazi se u općini Banovići, koja obiluje prekrasnom prirodom i potencijalom za turizam. Iskreno se nadam da će onaj mali broj prkosnih i dobrih Banovićana pomoći našem gradiću da se izbori da ovaj grad ugleda nove pozitivne prilike i svoj najljepši procvat. Osim eksploatacije uglja, po čemu su Banovići poznati između ostalog, one ružne po kojima su još poznati nećemo ni spominjati ovaj put, jer Banovići zaslužuju neku novu priliku zbog budućih generacija koje dolaze. Na području Banovića nalaze se prirodni potencijali sa padinama planine Konjuh, bogate netaknute prirode, čistim zrakom, prelijepim vodama, prirodnim i vještačkim jezerima. Resursi kojima raspolažu Banovići su neiskorišteni. Izletišta Zlača i Mačkovac, Zobik, planinski dom Varda, jezera Ramičko i Breštica, rijeke Velika i Mala Zlača, Oskova, Litva, turistički voz Čiro, nekropole Stećaka, Božićka Banovića po kojim su Banovići dobili ime, planinske staze i šetnice samo su dio turističke ponude značajne za Banoviće, Tuzlanski kanton i šire područje koji mogu zadovoljiti i najzahtjevnije turiste i posjetioce. To predvečerje sam se ponovno vratila kod Jevera i Jetrve jer je uslijedio glavni događaj tog dana, a o sreći ponosnih Emilovih roditelja ne moram ni da pričam. Tvoja diska. Ovo gori, ja ne... Karvini stoji. A ako zapali ostane... Ja sam dobila ti... Skone muški. Ja. Sve samo kad ide... Ne mogu to. Osvanuo je novi dan. Dan za nove Uradisam projekte. Organizere možemo kupiti bilo gdje, ali uvijek je poseban osjećaj napraviti nešto vlastitim rukama i uštedjeti pritom koji novčić za korisne stvari. Ove papirne organizere sam napravila od običnih vrećica, praktično lijepo i održivo.
Sljedeće na redu je nešto što već dugo želim. Malo pojeseniti naš dom. Uz prirodne dekoracije i ponešto kupovnog. Dom će dobiti potpuno novu toplinu. Ja.
Nakon dijela odrađenog posla, vrijeme je za kratak predah uz kafu u vrtu. Pogled, tišina, lišće i mali obilazak na koji smo navikli. Da je otkinemo, da vidimo kakva je. Ja. Ajde po polovinom da probamo. Drago mi je. I meni. Vrijeme školjke sklanjati. Šta znam, neka i još manje. Pa neka i još, ali eto, vrijeme sad. Možemo staviti neki jesenski ukras ovdje. Ovako nešto napraviti od šišarki i tako. Kako je taj čempres tamo lijepo došao baš. Gdje si tamicu onaj? Što ti govoriš da ga uneseš u kuću? Aha, pelargonija. Pa evo vidjet ću, pokušat ću da vidim kakve će biti. On je malo puć, to znači. Pa hajde. Nisam odao. Ja, eto ga, mašala nadolazi. Malo kasnije, ali dobar je. Jesi da što je spakirala novi? Mhm. 4-5 komada. Mhm. Sad ćemo opet. Pjetlova krijesta. Maša. Pa tu trebam doći da oberem i paprike i to. Jesi bolno, ovaj treba ići. Nije, ali trebam nam ponijeti gore za večeru sad. Ovaj paprika. Kako su neki krastavci baš lijepi? Posijala, tamo ima kod mene sjeme, ja sam
mislila da sam kupila, ali tako nešto, a nisam, imam tamo kesicu. Baš stoji. Meni se sviđaju, nemaju puno ni one sjemenke unutra, ni. O, paradajz je mašala, ovaj kruška, kako bi... Evo i kalate su se sve uspjele omladile, krenule. I kućna sreća. Kako je lijepo ovaj alizum što mu godi. Jest. Šparoge mašala. Jest mi drago za njih. Zato? Za šparoge. Prije sam sve šmagala na grupi od Amele. Kad izbaci, sad imam i ja. Baš mi je drago. Super. Razmnožavanje lavande je izgleda bilo uspješno. Prethodni dan smo dobili ovu bananu od Djeverovih, ali i naših dragih prijatelja Adise i Nosreta. Vrijeme je da se vratim malim projektima u kući i brzoj večeri. Dobro nam za večer, ja.
Usput, ako ne želite peglati lišće za dekoraciju, jednostavno ga stavite u knjige, prirodno će se ispraviti. Neke dekoracije su gotove, ali još planiram zamijeniti slike na zidu i napraviti bundevice od tkanine koje ću razmjestiti po cijelom domu. Na kraju, jesen je dokaz da promjena može biti lijepa. Hvala vam što ste danas bili sa mnom. Ako vam se svidio video, ostavite like, komentar i pretplatite se za još ovakvih priča iz našeg doma. Do sljedećeg puta, budite dobro i čuvajte se.